Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Poštovani slušatelji, govori vam Davor Trbušić. Zakoračili smo u mjesec Svibanj. Mjesec redovito Boga događajima, ali obilježen sjećanjem na mnoge blaženike i svece, naše moćne zagovornike na nebu, od svetog Josipa Radnika, zaštitnika i uzora mladih, blaženog Ivana Merca, apostola ispovjedaonice, svetog Leopolda Bogdana Mandića, gospe Fatimske, svetice nemogućeg svete Rite ili apostola Rima, svetog Filipa Nerija. Na drugu nedjelju u mjeseca svibnja obilježava se i majčin dan, a danas će se u Gospiću okupiti više od 6000 mladih na dvanaest susretu Hrvatske katoličke mladeži. Sviban je i mjesec Marijine blizine i prisjećanja na njezin fijat čin vjere, ljubavi i potpunog pouzdanja u Boga. Možda za razliku od ostalih mjeseci u godini u svibnju se mi katolici češće okupljamo ili barem to nastojimo moleći gospinu Krunicu i izgovarajući njezina otajstva. Krunica je bila i ostala moćno sredstvo za kojim su u kušnjama svoga života posezali mnogi sveci, uključujući i blaženog Alojzija Stepinca. I sam Stepinac je rođen u Svibnju, osmoga u mjesecu, te mu je odmah dan poslje uzime Alojzije domaći župnik Huzek nadjenuo još jedno, ime Viktor, po uzoru na svetog Viktora rimskog mučenika i vojnika. Kako je i zapisao Stepinčev biograf, otac Aleksa Benigar, ta dva imena kao da su imala proricati što će Mališ biti u svom životu. U čudoređu neporočan kao sveti Alojzije Gonzaga, neslomljiv borac za vjeru kao mučenik sveti Viktor. Svoju marijansku pobožnost dugovao je svoje majci Barbari, koja je od njegova rođenja do svoje smrti punih 50 godina obdržavala post i nemrs svake srijede, petka i subote, kako bi Alojzije postao i ostao dobar svećenik. Malo je poznato kako je Stepinac za vrijeme svoje nadbiskupske službe u svibnju i listopadu dnevno obilazio Zagrebačke crkve, gdje je klečeći na podnožju oltara zajedno s pukom molio sva tri dijela Svete Krunice. Često je isticao da će nam ona biti poput osobne karte u trenutku kada budemo prelazili s ovoga svijeta. A kad je došlo njegovo vrijeme da prijeđe gospodinu, držeći svijeću u ruci pogledao je gospinu sliku iznad svog bolesničkog kreveta i izgovorio svoje zadnje riječi, Fiat volunta stua. Nije rijetkost da se mnogi, pa čak i katolici, osvrnu na gospinu krunicu kao monotonu, nabrajajuću molitvu bez previše smisla. I treba im to dati za pravo, jer u istinu, molitva krunice može biti blebetanje, poglavito kada ona nije molitva srca, molitva duše i molitva sabranosti. Da, krunica jest repetitivna molitva i samim time nešto što se ponavlja može naizgled biti rutinsko i makinalno. No duhovni i molitveni život hrane se ponavljanjem. Ono danas nije popularno jer stalno trčimo za novim podražajima, impulsima i dozama dopamina. Ipak, pogledamo li malo bolje, ponavljanje i ustaljeni ritam intrizično su vezani uz život jer naše srce kuca u ritmu, baš kao i naša pluća koja neumorno dišu. Dakle, ritam igra ključnu ulogu u našem životu. Molitva krunice, osim našeg tijela, uključuje i stav srca i volje. Jednostavna formula ponavljanja dovodi nas do stanja sabranosti i istinske kontemplacije, ali isto tako podsjeća naš razum na njegove granice i krucijalnu ulogu, a to je primanje. Jacques Philippe reći će da ponavljanje u molitvi krunice služi kao sredstvo da se na blag način usmjeri pozornost razuma, tako da je srce slobodno slušati i čuvati božju riječ molitvom krunice razum je zabavljen ponavljanjem jednostavnih i kratkih formula koje srce pozna da bi duboka pozornost molitelja bila raspoloživa dok u miru i povjerenju šuti i sluša time postaje jasno da u duhovnom i molitvenom životu kršćana slušanje uvijek ima prednost pred govorenjem primanje pred činjenjem otvorenost daru pred izvršenjem neke zadaće.